vođenja erotskih studija na filozofskom fakultetu. Apsolutno, ne, pa to ima većina uglednih i manje uglednih sveučilišta i u Europi i u svijetu i u tome ne vidim ništa sporno. Istraživački prostor je po našem Ustavu zajamčena sloboda i ne vidim ništa sporno u istraživačkom prostoru koji će baš proučavati rodnu ravnopravnost i istraživanjem doprinijeti, vjerujem i tome da unaprijedimo rodnu ravnopravnost u društvu i da zaista budemo društvo jednakih i ravnopravnih. Dobro, ali desne stranke od Mosta, Hrvatskog suverenista, kažu da je ovo put prema moralnoj propasti, da je sve krenulo Istanbulskom konvencijom i traže najvjerojatnije deratifikaciju, jer znamo da to nije. Da, uputili su zahtjev u proceduru. Oni moraju opravdati svoje postojanje i koaliciju s HDZ-om. Ja očekujem da će se ova tema repetitivno bacati u javni prostor. Nama je to apsolutno neprihvatljivo. Mislim da je Konvencija Vijeća Europe o borbi i suzbijanju nasilja nad ženama i u obitelji jedan bitan iskorak u Hrvatskoj oko kojeg smo postigli značajan politički i društveni konsenzus i mislim da je ona prijeko potrebna, da trebamo inzistirati na tome da se ona provodi prije svega kroz edukaciju, kroz prevenciju, jer mi vidimo kakve su porazne brojke u Hrvatskoj, pa čak i u ovoj godini koliko je žena izgubilo svoj život. Oni nemaju ništa protiv te borbe, opet... Kako nemaju? Ako bi ukinuli konvenciju koja pruža sve mehanizme... Ja govorim o ravnopravnosti žena i da svaka žena u Hrvatskoj ima pravo živjeti život slobodan i život bez batina. I da nove generacije trebamo educirati o tome kako je ovo društvo treba biti bazirano na kulturi dijaloga, uvažavanja i poštivanja svakog ljudskog bića, a ne one koje su slabije ili su kroz povijest njihove uloge definirane rodno na takav način da su nečije vlasništvo, da netko ima pravo odlučivati u njezino ime, da netko ima pravo nezadovoljan njenim ponašanjem ju isprebijati ili ubiti. Znači, to nije društvo u kojoj ja, pa vjerujem i većina hrvatskih građana, želi živjeti. I u Istanbulskoj konvenciji nema ništa loše, a oni koji to ne vide, meni je žao što misle da je Istanbulska konvencija nekakva prepreka. Ne, ona je prostor slobode, prostor jednakosti i prostor nenasilja i uvažavanja svakog ljudskog bića bez obzira na u ovom slučaju spol ili rod. Ako nema na auto, imamo vladu, imamo ministre, a sad uskoro bi trebali dobiti državne tajnike. Koja su neka vaša očekivanja od kadroviranja, koliko vam se čine bitna očekivanja državnih tajnika? Pa, pozicije državnih tajnika su jako bitne. To su ključne operativne funkcije, kao što su u nekim vladama bili pomoćnici ministara. Čudi me ova puževa sporost kojom se rješavaju kadrovska pitanja. A državu smo sveli na to da su očekivanja toliko niska da bi bilo dovoljno i poželjno za početak da se ne krade i da se svoj posao radi pošteno. O stručnosti, nažalost, posljednjih 7-8 godina mandata HDZ-a teško je govoriti kad smo zatrpani aferama i korupcijom. Hvala. Molim.